Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Kristina Penzar. Danas ćemo naučiti kako rješavamo nejednadžbe s apsolutnim vrijednostima. Pa što su za početak nejednadžbe s apsolutnim vrijednostima? To su dakle nejednadžbe u kojima se nepoznanica nalazi unutar apsolutne vrijednosti. Evo upravo kao u ovom prvom primjeru. Dakle, imamo apsolutno od x manje ili jednako od 5. Pa ajmo vidjeti koji bi zapravo brojevi mogli zadovoljavati ovakvu nejednadžbu. Dakle, koji prirodni brojevi? Možemo uzeti recimo 5. 5 je manje ili jednako 5, znači to je u redu. Mogli bi uzeti 4. On je manji od 5. 3, 2, 1, 0. Također su manji od 5. Ali isto tako možemo uzeti negativne brojeve. Recimo minus 1, minus 2, minus 3. Apsolutna vrijednost od tih svih brojeva je pozitivna. Znači, apsolutno od minus 3 je 3. To je opet manje ili jednako 5. Pa ako si to nacrtamo na jednom brojevnom pravcu, dakle, imamo ovdje broj 5 i možemo si nacrtati s druge strane minus 5. Što ćemo zapravo imati? Rješenja ove nejednadžbe biti će svi brojevi koji se nalaze u ovom intervalu. Dakle, između broja minus 5 i između broja 5. Možemo to zapisati ovako. Dakle, x-evi moraju biti između 5, dakle manji ili jednaki 5, ili s druge pak strane veći ili jednaki od minus 5. Ako želimo to zapisati u obliku intervala, onda ćemo zapisati x element od minus 5 do 5. Dakle, kao da smo prepisali ovu zagradu i brojeve koji su tu ispod. Pogledajmo sad u primjeru 2. Ovdje imamo apsolutno od x veće od 3. Pa ajmo opet probati naći brojeve koji su po apsolutnoj vrijednosti veći od 3. To su sigurno 4, 5, 6 i tako dalje svi redom. Međutim, postoje negativni. Ako uzmemo, na primjer, apsolutno od minus 5, apsolutno od minus 5 je 5, to je također veće od 3. Pa probajmo i te brojeve nacrtati na brojevnom pravcu. Dakle, ako uzmemo da nam je ovdje vrijednost 3 i ovdje minus 3, po apsolutnoj vrijednosti veći od 3, biti će svi oni koji se nalaze desno od 3. Dakle, 4, 5, 6 i tako dalje. Ili, s druge strane, biti će svi oni koji su po apsolutnoj vrijednosti manji od minus 3. Znači, možemo i njih označiti. Kako možemo još zapisati onda ovo? Možemo zapisati na sljedeći način. Dakle, apsolutno x je veće od 3, tada je x veće od 3 ili je x manji od minus 3. To možemo vidjeti na ovoj slici. Znači, ili je x, x-evi su svi koji su veći od 3, ili oni koji su manji od minus 3. Ako želimo zapisati preko intervala, onda će to biti x element od minus beskonačno do minus 3. Znači, zagrada je otvorena, unija od 3 do plus beskonačno. Pogledajmo sad kako ovo možemo zapisati u jednoj tablici. Dakle, ako imamo nejednadžbu ovog oblika kao što smo imali, apsolutno od x manje od a, ekvivalentna nejednadžba ovoj nejednadžbi je da je x veći od minus a i manji od a. To možemo zapisati kao x element od minus a do a, ili ako hoćemo grafički prikazati, znači imamo minus a i a i to su svi brojevi koji se nalaze između minus a i a. Ukoliko ovdje imamo, osim, nemamo strogu nejednakost, nego manje ili jednako, dakle apsolutno x manje ili jednako a, tada će nam apsolutno x biti veći ili jednak minus a i manji ili jednak od a. To možemo zapisati kao zatvoreni interval od minus a do a, ili ako hoćemo grafički prikazati, izgledat će nam ovako. U slučaju da ovdje imamo da je apsolutno x veće od a, dakle, to će vrijediti ako su x-evi veći od a ili ako su x-evi manji od minus a. Znači, ako zapišemo u obliku intervala, to će nam biti x element od minus beskonačno do minus a, to je ovaj dio x manji od minus a, unija od a do beskonačno, znači to bi bilo ovo x-evi veći od a.
Grafički prikaz nam je opet, znači, od minus beskonačno do minus a i unija od a do plus beskonačno. I zadnji slučaj, kad ovdje imamo još jednakost, dakle, apsolutno x veće ili jednako od a, tada će x biti veći ili jednak od a ili će x biti manji ili jednak minus a. Ako to zapišemo preko intervala, dobit ćemo x element minus beskonačno minus a unija od a do beskonačno. A ako napravimo grafički prikaz, onda će on izgledati ovako. Pogledajmo još primjer 3. I u trećem primjeru imamo, dakle, apsolutno od 2x minus 5 manje ili jednako od x minus 2. Sad u ovom slučaju, sa desne strane imamo x koji nam nije u apsolutnoj zagradi. Sad ćemo postupiti malo drugačije. Naći ćemo prvo nul točke od ovog što se nalazi u apsolutnoj zagradi, to jest od 2x minus 5, i onda gledat slučajeve. Dakle, nul točka će biti, izjednačimo 2x minus 5 s nulom, dobijemo 2x jednako 5, podijelimo sa 2 i dobijemo da je x jednak 5 polovina. Dakle, nul točka koja nam treba je 5 polovina. Napravimo jednu malu tablicu. U tablici imamo minus beskonačno, ovu jednu nul točku koju imamo 5 polovina, i plus beskonačno. Dakle, tablicu radimo slično kao što smo to radili kod običnih nejednadžbi. Ono što pišemo u tablicu samo je 2x minus 5. Dakle, 2x minus 5 ima nul točku 5 polovina, označimo ovdje kružić. Kakva je vrijednost ispred nul točke? Budući da je ispred x pozitivan broj, krećemo sa minus. Nul točka nam predznak promijeni i postane plus. Dakle, ovo bi mogli raditi bez tablice. Međutim, kad ćemo imati malo složenije zadatke, onda nam bude tablica itekako korisna. Dakle, prvi slučaj je sad prvi stupac ove tablice, drugi slučaj drugi stupac tablice. Pa krenimo s prvim slučajem. Dakle, ovdje imamo x element od minus beskonačno do 5 polovina. Desna zagrada uvijek je uglata, a lijeva će biti otvorena. Znači, ovdje nam je 2x minus 5 negativni, ima negativni predznak, i taj minus pomnožimo sa 2x minus 5. Dakle, biti će minus u zagradi 2x minus 5 manje ili jednako od x minus 2. Pomnožimo. To je minus 2x plus 5 manje ili jednako od x minus 2. I riješimo ovu nejednadžbu. Dakle, minus 2x ostane na lijevoj strani, x prebacimo na lijevu stranu, postane minus x, manje ili jednako, minus 2, i 5 kad pređe desno postane minus 5. Dakle, sad imamo minus 2x, minus x je minus 3x, manje ili jednako, minus 7, dijelimo s minus 3 i dobijemo x veće ili jednako, znači, zbog negativnog predznaka, znak nejednakosti nam se mora okrenuti, 7 trećina. Sad, kad smo dobili rješenje, moramo pogledati presjek rješenja i gornjeg uvjeta. Znači, nacrtamo si brojevni pravac. Ovdje nam je bio broj koji smo imali 5 polovina. Označimo 5 polovina. 5 polovina je približno, to je 5 polovina je 2,5. A 7 trećina, to je također 2 cijela i 1 trećina. Dakle, to je nešto manje od 5 polovina. Pogledajmo sad što će nam biti presjek ovih rješenja. Dakle, x je element od minus beskonačno do 5 polovina. To je sve ovo. Rješenje koje smo dobili kaže nam da su x-evi veći ili jednaki 7 trećina. Dakle, stavimo na 7 trećina uglat u zagradu, veće od 7 trećina i sve desno od 7 trećina. Što nam je onda ovdje u presjeku? To je od 7 trećina do 5 polovina. Dakle, rješenje ovog prvog slučaja je x element 7 trećina do 5 polovina, zagrade su obje uglate. Pogledajmo se drugi slučaj. Drugi slučaj kad je x element od 5 polovina pa do plus beskonačno.
Znači, zagrada je otvorena. 5 polovina do plus beskonačno, ovdje nam ima predznak plus 2x minus 5. Znači, možemo jednostavno apsolutnu zagradu maknuti. Tada ćemo dobiti 2x minus 5 manje ili jednako od x minus 2. X prebacimo na lijevu stranu, a 5 prebacimo na desnu. I naravno mijenjamo pri tome predznake. 2x minus x je x, manje ili jednako, minus 2 plus 5 je 3. Dakle, dobila sam da mi x treba biti manje ili jednako od 3. Opet nacrtamo ovaj interval i nacrtamo x element manje ili jednako od 3. Nađemo presjek od ova dva skupa. Dakle, 5 polovina, to nam je ovdje, 3 možemo nacrtati ovdje. Dakle, x element od 5 polovina do beskonačno, to će nam biti sve ovo. A x manji ili jednak 3, to znači da imamo brojeve koji su manji od 3, znači lijevo od broja 3. Što nam je sad u presjeku? Pa to je očito od 5 polovina pa do 3. Dakle, rješenje ovog slučaja je x element, s time da nam je zagrada na 5 polovina otvorena, 5 polovina do 3. Što će nam biti konačno rješenje? To je unija ova dva rješenja, to jest od 7 trećina do 5 polovina, unija 5 polovina do 3. To možemo sve zajedno zapisati kao 7 trećina do 3. Time smo završili primjere, krećemo sa zadacima.